sa slike gdje magija vlada. Leptir se budi, suncu se nada. Zvono se javlja u gradskoj tišini, a leptira doziva toranj u daljini. Zvono je glasno, leptir se boji, pa sleti na ružu što u dvorištu stoji. Puž oprezno niz list silazi, traži ručak puta banoj stazi. Ne zanima ga šareno cvijeće, u salati je našao zaloga i sreće. U kutevima gdje umjetnost vlada, javlja se neočekivana mlada nada. Da bi držao kist, ne treba ti palac, kad si ovakav prirodni genijalac. Zaputio se leptir u metalno carstvo, gdje mravci obavljaju redarstvo. Marljivo rade, ne znaš koji je jači, svi do jednog svjetski penjači. Sve je ovo kroz godinu skriveno iza zastora, no na 2 dana neće biti zaključanih haustora. Otkrij ti bogatstvo njihovih staništa, koja kriju varaždinska dvorišta.